Evo, dobili smo, hvala Bogu, napokon informaciju što se tiče raspuštanja Hrvatskog sabora. Ja bih rekao, kako se kod nas u Slavoniji kaže, što smo znali, to smo otpjevali ove 4 godine. Mislim da će ipak građani prepoznati one političke opcije koje su istinski radile za dobrobit hrvatskog naroda i davale prijedloge kako bi nam stanje u društvu bilo bolje nego što je sada. Kakav lijep dan za Hrvatsku. Miris proljeća i miris demokratskih izbora. U tom smislu želim poručiti hrvatskim građanima da je MOST spreman, da sljedeći tjedan prije svega izlazimo s našim programom, jer kao što smo od početka komunicirali, naglasak je doista na sadržaju, a potom i sa nositeljima svih izbornih jedinica i kandidatom za premijera. Idemo na izbore. Kao što smo čuli, HDZ je pokleknuo, voda je došla do grla i jer je jasno da bi im za pola godine poraz bio još veći. Hrvatska demokratska zajednica u ove izbore ulazi snažno, samouvjereno, ali isto tako mirno i staloženo na temelju postignuća, rezultata koji su vidljivi, koji su opipljivi, koji su stvarni i koji su tu pred nama. Sigurno ćemo biti pametniji nakon izborne noći, ali načelno, ja ću reći samo načelno, bez kombinatorike. Ja sam osobno ušao u politiku da bi mijenjao stvari u Hrvatskoj, da bi mijenjao. Imam iskustvo kao oporbeni zastupnik, vidim kakav je doseg, kakve su mogućnosti. Predlagao sam jako puno rješenja, amandmana. Jedan jedini amandman mi je ipak prihvaćan. Ona stranka koja ima najveći broj mandata, daje mandatara, to je jasno. Ko će biti ta stranka, vidjet ćemo. Jel? Naravno, u drugom koraku tu kandidaturu moraju prihvatiti svi partneri koji ulaze u postizbornu koaliciju, ali to je princip kojeg se mi u svakom slučaju držimo. Iskomunicirali smo ga i javno, iskomunicirali smo ga naravno i potencijalnim partnerima. I kad velim da sa HDZ-om nećemo ni prije, ni za, ni poslije, iz jednostavnog razloga jer je HDZ u svoje živo blato uvukao Plenkovića, koji je u jednom trenutku nudio i govorio, nudio promjenu HDZ-a i govorio o tome da treba spriječiti krajnju desnicu. Danas se vidi da to nije tako. Naravno da mi sa svojim mandatom ni na kakav način nećemo ni u kojoj formi podržavati ovakvu vladu. Prvo moramo vidjeti koja su to očekivanja svake od tih stranaka, koje su to programske smjernice, između ostalog i formacije i formati u kojima na te izbore trebamo izaći. Ali ako imamo zajednički cilj, onda je očekivano da se rade kompromisi sa svih strana i da svi nekako svoja, neću reći ega, ali da nekakve svoje idealne vizije koje možete promovirati ako ste sami, naprosto u tom slučaju ne igraju ulogu. Mi se nismo još ništa dogovorili sa HDZ-om, mi smo se samo dogovorili da postoji volja s obje strane da se zajednički izađe na izbore. Čuli ste premijera, dakle on želi da sa svim koalicijskim partnerima s kojim je sjedio za stolom posljednje 4 godine, s kojima smo ostvarili određena dobra postignuća, pogotovo u gospodarstvu, da dalje nastavimo suradnju. Dakle, i mi isto tako smatramo da je najbolje za Hrvatsku da vladajuća, nova vladajuća većina bude sastavljena od demokršćana, liberala i nacionalnih manjina. Mislimo da je to jedna, onako rekao bih, dobra proeuropska vlada. Veselim se, super. Na dan žena saznali smo da se raspušta sabor i vrijeme je za izbore i vrijeme je da žene maknu HDZ s vlasti. Pošto smo vidjeli da je jučer napokon kukavica Andrej Plenković rekao da će raspisati izbore i da ćemo ići na izbore vjerojatno početkom 5. mjeseca. U ime Domovinskog pokreta mogu reći da smo mi spremni bili i jučer za izbore, a ne danas. Dakle, on će odrediti datum izbora i svako ko misli da nećemo čuti predsjednika države, mislim da se to uvara, jer predsjednika države ćemo sigurno čuti i dobro da ga čujemo i dobro da čujemo i u odnosu na neke situacije u društvu. Teško da će se oni, ne može se oni pozicionirati ili bilo što drugo, ali da će komentirati, sigurno hoće. Biti dionici nečega tako apstraktnoga, mislim da sam danas vidio neku karikaturu, imamo svoj izborni program koji je fuj, UA HDZ. To ne može biti politički program,
sudjelovati, asistirati ili suportirati nečije političke predizborne skupove nije naša nakana, niti vidim ozbiljan razlog za to. Pa što se tiče nas, mi smo vam u kampanji od 5.7.2020. jednako jako, niti jedna politička stranka nije imala, kao što je MOST imao, toliki broj amandmana, toliki broj prijedloga zakona, toliko inicijativa, niti jedna oporbena stranka, i vjerojatno kad sve njihove amandmane, prijedloge zakona uzmete skupa, neće iznositi koliko je to napravio MOST. Tako da teško možemo jače od ovoga, mislim da im lagano izlazimo i na nos. Pa teško bi bilo zaočekivati da je sad zavladala neka harmonija, jel, nakon što smo mi odlučili izaći svi zajedno i došli do tog dogovora da se probamo dogovoriti. To su neke situacije koje smo mogli očekivati da će se i desiti i nadam se da će se one prevladati. Za kraj, ako bi neko htio promišljati o ovom odabiru, gdje s jedne strane i sasvim legitimno imamo lijevu grupaciju oko SDP-a Možemo, s desne strane imamo grupaciju oko Stanimirovića, Pupovca, HDZ-a, liberala i tako dalje, odabir za svakog tko o sebi promišlja da je nacionalno orijentiran je vrlo jednostavno. Glas za HDZ u tom smislu je glas za Z4, sporazum Z4. To je odabir između Vojislava Stanimirovića i Čipeta Mlinarića. Ko tu ima dilema, ja ih nemam niti jedne milisekunde. Vjerujem da će, ako ne sve, ali da će stvarno mnoge stranke naći zajednički jezik. Koliko će to na kraju biti, vidjet ćemo. Evo, naš četvero je već, četiri stranke smo već našli zajednički jezik. Podsjetio bih da od tih 9 mi činimo 4. Tako. Puno važnije je postaviti pitanje kako uopće se te vladajuće strukture drznu opet duditi hrvatskim građanima. Dakle, sama činjenica da se HDZ, SDP u svo ovo činjenično stanje i njihovi pomagači nude i traže povjerenje građana jest čisti bezobrazluk. Na nesposobnosti i neodgovornosti prema državi, prema poslu kojeg Andrej Plenković obavlja je sad postala nestvarna. Prema tome mislim da i SDP i ovi patuljci oko Peđe Grbina su doživit će na kraju krajeva politički debakl, i mislim da je to nešto najbitnije. Pa evo, i možda apropo toga za kraj, samo da nešto kažem, Siblerovog trga zvona ječe, SDP se od ovoga oporaviti neće. Prošli puta su se zvali restart koalicija, sad bi se mogli zvati shutdown ili game over. To je, evo, sad neki izaberu od ovih dva naziva, ali mislim da će biti dovoljno zahvatno. Mislim da ju neće pomoći ni to, ta žurba. Mi smo tražili izbore, izborima se radujemo i uvjereni smo da će hrvatski građani, evo, ovakvu politiku koja igra za tajkune, a radne ljude, ljude koji žele pošteno živjeti od svog rada, živjeti u ovoj Hrvatskoj, tjera na ulicu i tjera van Hrvatske. Tako da nema spasa Plenkoviću i njegovoj korumpiranoj kliki, gotovo je, igra je završena, tako da jedva čekamo taj dan izbora. Spremni smo za te izbore, pozivali smo na njih zajedno sa građanima i evo sada je na svima nama koji smo u političkoj areni da pokažemo programe koje smo pripremili i da kod tih neodlučnih birača zapravo dobimo povjerenje za upravljanje Hrvatskom. U potpunosti smo spremni. Hvala naravno i vama, predstavnicima medija, što ste nas pratili svo ovo vrijeme. Vjerujem da će jednako tako biti i u ovom, ajmo reći, prijelaznom periodu do novih parlamentarnih izbora. I vidimo se naravno u novom sazivu Sabora. Hvala na suradnji.